Ocean prekriva 71% površine planeta, sadrži 97% vode dostupne na Zemlji. U njemu se nalazi 94% cjelokupnog poznatog života. Pa ipak, nakon stoljeća istraživanja, manje od 20% njegova ukupnog volumena kartirano je s dovoljno preciznosti da bi se moglo smatrati doista poznatim. Ostatak ostaje u tami koja nije metaforička nego doslovna, trajna polutama u kojoj pritisak drobi čelik, u kojoj struje slijede obrasce koji prkose najnaprednijim računalnim modelima i u kojoj se fenomeni koji se ne uklapaju ni u jednu poznatu kategoriju i dalje bilježe na instrumentima rijetkih ekspedicija koje se usuđuju spustiti. Prvi sustavni pokušaj mjerenja oceana bila je ekspedicija HMS Challengera između 1872. i 1876. koja je prešla gotovo 70.000 nautičkih milja uzimajući uzorke vode, sedimenata i organizama na 362 točke svjetskog oceana. Ono što je pronađeno na brodu više od 4700 do tada nepoznatih morskih vrsta redefiniralo je biologiju i geologiju svojega vremena. Ali dostupna tehnologija bila je toliko rudimentarna u usporedbi s razmjerom predmeta proučavanja da je ekspedicija Challengera na neki način bila kao pokušaj opisivanja cijelog kontinenta uzimanjem uzoraka tla na 300 raspršenih parcela ručnom sondom. Danas su višezračni sonar visoke rezolucije, vozila kojima se upravlja na daljinu, sateliti za morsku altimetriju i mreže oceanografskih plutača enormno proširili sposobnost promatranja. Međutim, udio oceanskog volumena koji je izravno promatran, ne izveden iz modela nego promatran instrumentima na licu mjesta, i dalje je manji od 5%. Ocean nije opasan na jednak način posvuda. Ima geografije opasnosti, točke u kojima se fizika, biologija, geologija i meteorologija spajaju kako bi proizvele uvjete koji su među najneprijateljskijima na poznatom planetu. Neka od tih mjesta opasna su zbog svoje dubine, druga zbog svojih struja, druga zbog onoga što u njima živi, a druga iz razloga koji se još uvijek ne razumiju u potpunosti. Ono što slijedi jest obilazak tih mjesta, najdokumentiranijih, najstrašnijih i nekih od onih koja još uvijek postavljaju pitanja bez odgovora. U zapadnom Tihom oceanu, oko 300 km jugozapadno od otoka Guam, morsko se dno otvara u tektonski ožiljak, dug 2550 km i prosječno širok 69 km. To je Marijanska brazda, a njezina najdublja točka poznata kao Challenger Deep doseže 10.935 metara ispod površine prema najnovijim mjerenjima provedenima višezračnim sonarom visoke rezolucije. Da bi se ta dubina konkretno razumjela, kad bi se Mount Everest postavio na dno Challenger Deepa, njegov bi vrh ostao potopljen više od 2000 metara ispod razine mora. Vodeni stupac iznad bilo kojeg objekta koji stigne do dna vrši pritisak od približno 1086 bara, što je jednako 1086 puta atmosferskom tlaku na razini mora ili težini 50 jumbo zrakoplova raspoređenih po svakom kvadratnom centimetru površine. Brazda nastaje na mjestu gdje se Pacifička ploča podvlači pod Marijansku ploču brzinom od približno 2 do 3 cm godišnje. Ta tektonska konvergencija nije statičan proces. Često stvara potrese, neke znatnih magnituda. Potres u Tohoku 2011. koji je pokrenuo tsunami koji je opustošio sjeveroistočnu obalu Japana i izazvao nuklearnu nesreću u Fukushimi, imao je epicentar u sličnoj brazdi, Japanskoj brazdi, koja je dio istog subdukcijskog sustava sjeverozapadnog Pacifika. Brzina subdukcije u Marijanskoj brazdi znači da oceanska kora koja nestaje ispod nje ima između 100 i 130 milijuna godina, što je čini jednim od najstarijih dijelova oceanskog dna na planetu koji još nije recikliran u plaštu.
Toplina koju stvara ta subdukcija također hrani vulkanski luk, Marijanske otoke, koji se proteže paralelno s brazdom oko 200 km zapadno. Temperatura na dnu Challenger Deepa kreće se oko 1 do 4 Celzijeva stupnja. Tama je potpuna. Fotosinteza ne postoji. Kisika je malo, ali je prisutan, prenesen dubinskim strujama koje vuku vodu iz polarnih širina gdje tone jer je gušća. Unatoč svemu, dno brazde nije prazno. Robotske ekspedicije i 3 ljudska posjeta zabilježena do danas pronašli su život. Divovske foraminifere, amfipodni rakovi koji koloniziraju sedimente, morski krastavci, mnogočetinaši i mikroorganizmi sposobni metabolizirati spojeve koji bi bili toksični u bilo kojem drugom okruženju. Možda najuznemirujuće otkriće za znanstvenu zajednicu bilo je ono industrijskih zagađivača. Godine 2017. ekspedicija Instituta za morske znanosti u Newcastlu pronašla je u tkivima amfipoda uhvaćenih na više od 10.000 metara dubine koncentracije polikloriranih bifenila, poznatih kao PCB, koje su nadmašivale razine zabilježene u rakovima iz izrazito zagađenog estuarija rijeke Liao u Kini. PCB su zabranjeni u većini zemalja 70. i 80. godina 20. stoljeća, ali njihova kemijska postojanost izvanredna je. Desetljećima se nakupljaju na dnu najudaljenijeg ponora planeta. Opasnost Marijanske brazde nije samo ona dubine i pritiska. To je također opasnost onoga što otkriva o sposobnosti oceanskog sustava da koncentrira i očuva ono što površina u njega izlijeva. Malo je geografskih obilježja proizvelo više literature, više spekulacija i više trajne rasprave od trokuta koji čine Bermuda, Miami i Porto Rico, približno 1,1 milijun kvadratnih kilometara sjevernog Atlantika koji su, prema popularnoj naraciji učvršćenoj tijekom 20. stoljeća, progutali neproporcionalnu količinu brodova i zrakoplova bez objašnjivog traga. Sustavni statistički pregled dostupnih podataka daje rezultate drukčije od legende. Godine 1975. geograf Lawrence David Kushe objavio je Misterij Bermudskog trokuta riješen, u kojem je ispitao povijesne zapise svake nestale osobe ili plovila pripisane trokutu i ustanovio da su se mnogi dogodili izvan njegovih geografskih granica, da su drugi imali dokumentirana objašnjenja koja jednostavno nisu bila uključena u popularne priče i da se neki izravno nisu ni dogodili. Lloyds iz Londona, najstarije pomorsko osiguravajuće društvo i ono s najpotpunijim arhivima na svijetu, ne primjenjuje različite tarife za brodove koji prolaze tom zonom. Međutim, fizička stvarnost tog područja zaslužuje pozornost iz razloga koji nadilaze mit. Bermudski trokut poklapa se s jednom od regija s najvećim pomorskim i zračnim prometom na planetu. Golfska struja, jedan od najmoćnijih sustava morskih struja na svijetu, prolazi kroz zonu brzinama do 9 km na sat, dovoljno da brzo odvuče bilo kakve površinske ostatke prema sjeveru Atlantika i izvan početnog područja potrage. Morsko dno tog područja ima izrazito nepravilnu topografiju, s brazdama koje dosežu 8000 metara u portorikanskoj brazdi, najdubljoj u Atlantiku. Meteorološki sustavi Kariba mogu stvarati oluje iznimno brzog razvoja koje mala plovila ne otkriju uvijek na vrijeme, a zatim su tu metanski hidrati. Morsko dno te regije sadrži naslage plinskih hidrata, kristalne strukture, u kojima je metan zarobljen pod visokim tlakom i niskom temperaturom. Ako se te naslage destabiliziraju, bilo zbog seizmičke aktivnosti, bilo zbog promjena temperature na dnu, mogu osloboditi stupove plina koji drastično smanjuju gustoću vode. Brod koji plovi iznad jedne od tih podmorskih erupcija mogao bi potonuti u nekoliko sekundi bez mogućnosti da posada išta učini i bez površinskog traga. Ta hipoteza, prvotno formulirana 80. godina, dobila je dodatnu potporu iz analiza kratera na morskom dnu Barencova mora, na Arktiku, gdje su dokumentirana masovna oslobađanja metana koja su ostavila u dubine promjera do 800 metara na dnu. Pozornost zaslužuje i sastav morskog dna u regiji.
Portorikanska brazda, smještena na južnom rubu područja omeđeno kao Bermudski trokut, najdublja je u Atlantiku s 8376 metara. Njezine su stjenke u nekim dijelovima gotovo okomite, a njezini sedimenti čuvaju zapise velikih prapovijesnih podmorskih klizišta. Klizište te vrste na Atlantskom dnu ne bi samo moglo uništiti bilo koje plovilo iznad sebe, nego bi stvorilo podmorske valove i impulse tlaka koje je teško otkriti s površine. Događaju li se ti procesi u Bermudskom trokutu s dovoljnom učestalošću da objasne neke od dokumentiranih nestanaka, znanost još uvijek nije mogla ni potvrditi, ni konačno odbaciti. Južnokinesko more sa svojih 3,5 milijuna kvadratnih kilometara vjerojatno je geopolitički najspornije vodeno tijelo na planetu, ali njegove opasnosti nisu isključivo političke. To je poluzatvoreni bazen omeđen kopnenim masama jugoistočne Azije, Indokineskim poluotokom, Borneom, Filipinima i kontinentalnom kineskom obalom. Ta geografska konfiguracija čini ga prirodnim lijevkom za tajfune koji nastaju u zapadnom Pacifiku. Sjeverozapadni Pacifik najaktivniji je bazen tropskih ciklona na svijetu, s prosječno 26 tajfuna godišnje. Mnogi od njih prelaze preko Južnokineskog mora ili se formiraju nad njim prije nego što dosegnu kopno. Prosječna dubina mora, od samo 1212 metara, omogućuje tim sustavima da se brzo pojačaju upijanjem topline pohranjene u njegovim površinskim vodama. Tajfun Haiyan, poznat na Filipinima kao Yolanda, prešao je Južnokinesko more u studenom 2013. s trajnim vjetrovima od 315 km na sat i naletima koji su premašili 380. Bio je najmoćniji tropski ciklon koji je dotaknuo kopno, a za koji postoji instrumentalni zapis. Usmrtio je više od 6300 ljudi, raselio više od 4 milijuna i stvorio olujne uspore visoke do 6 metara. Ali prijetnja Južnokineskog mora nije ograničena na tajfune. Njegove plitke vode oko arhipelaga Spratly i Paracel koncentriraju tisuće grebena i plićaka koji nisu uvijek pravilno kartirani. Pomorski promet koji prolazi njegovim vodama kolosalan je. Procjenjuje se da između 30 i 35% svjetske pomorske trgovine prolazi tim morem, uključujući velik dio nafte koja opskrbljuje Japan, Južnu Koreju i Kinu. Tome se dodaje trajna vojna napetost između onih koji polažu pravo na suverenitet nad otocima i grebenima: Kina, Vjetnam, Filipini, Malezija, Brunej i Tajvan. Posljednjih godina incidenti između obalnih straža, ribarskih brodova i vojnih plovila umnožili su se, stvarajući sloj rizika drukčije prirode, ali jednako stvaran, nad morem koje već samo po sebi ima dovoljno fizičkih opasnosti. Promet nezakonitog, neprijavljenog i nereguliranog ribolova u Južnokineskom moru, prema procjenama FAO-a, jedan je od najintenzivnijih na planetu. Brodovi koji se bave takvim ribolovom često djeluju bez uključenih A i S identifikacijskih sustava u nepatroliranim zonama i u uvjetima tame ili lošeg vremena koji maksimalno povećavaju rizik od sudara. Nedostatak koordinacije između sustava pomorske kontrole različitih obalnih zemalja čini da velike površine mora učinkovito ostaju bez nadzora, što svaku hitnu situaciju u toj zoni pretvara u incident u kojem vrijeme odgovora može biti satima ili danima. Krajnji južni dio američkog kontinenta, gdje se ognjena zemlja raspada u arhipelag vjetrom šibanih otoka prije nego što se preda moru, gotovo je 4 stoljeća bio obvezan prolaz za brodove koji su željeli prijeći između Atlantika i Pacifika. Prije otvaranja Panamskog kanala 1914. oploviti RT Horn bila je jedna od najstrašnijih kušnji svjetske plovidbe. Razlog je konvergencija oceanskih i atmosferskih čimbenika kojoj nema ekvivalenta ni na jednom drugom mjestu na planetu. Na južnoj hemisferi, između 40 i 65 stupnjeva južne geografske širine, ne postoji nijedna kopnena masa koja prekida atmosfersku i oceansku cirkulaciju oko pola. Vjetar može puhati bez prepreka tisućama kilometara, stvarajući valove koji se nakupljaju i pojačavaju bez ikakve geografske granice.
Valovi kod rta Horn tijekom oluja redovito dosežu visine od 12 do 15 metara, a u ekstremnim uvjetima mogu premašiti 20 metara. Mornari 18. i 19. stoljeća koji su morali oploviti RT Horn prema zapadu protiv dominantnog vjetra i struje, mogli su tjednima ili čak mjesecima završavati prijelaz, u nekim slučajevima prisiljeni vratiti se i potražiti prolaz preko rta Dobre nade, južno od Afrike, nakon tjedana neuspjelih pokušaja. Pomorski povjesničar Jean Randier zabilježio je da su teretni jedrenjaci mogli izgubiti do 30% svoje posade u jednom osobito nepovoljnom prolazu zbog kombinacije hipotermije, valova koji su čistili palubu i nesreća povezanih s rukovanjem jarbolovljem u uvjetima ekstremne hladnoće i uzburkanog mora. Struja rta Horn, koja je dio većeg sustava antarktičke cirkumpolarne struje, najmoćnija je na svijetu po volumenu transportirane vode. Pomiče približno 130 sverdrupa, pri čemu jedan sverdrup iznosi 1.000.000 kubičnih metara u sekundi, što predstavlja više od 100 puta veći protok od kombiniranog protoka svih rijeka na planetu. Ta se struja sabija prolaskom kroz Drakeov prolaz, tjesnac koji razdvaja ognjenu zemlju od Antarktike, širok jedva 800 km. Kinetička energija vode koncentrira se, valovi postaju strmiji, a vrijeme reakcije za bilo koje plovilo u poteškoćama drastično se smanjuje. Temperatura vode kreće se oko 3 do 5 Celzijevih stupnjeva, što znači da svaka osoba koja padne u more bez odjela za preživljavanje ima između 30 i 45 minuta prije nego što je hipotermija onesposobi. Povijesni zapisi govore o tisućama brodoloma u tim vodama. Mnogi brodovi koji su pokušali proći nikada se nisu vratili, a njihovi ostaci leže na dnu gdje uvjeti čine svaku operaciju spašavanja ili izvlačenja praktički nemogućom. RT Horn zadržava svoj status zone visokog rizika čak i danas, kada satelitski meteorološki sustavi omogućuju gotovo stvarnovremeno praćenje sustava niskog tlaka koji nastaju u Južnom Pacifiku. Razlika je u tome što moderni brodovi imaju dovoljno snažne motore da ne ovise o vjetru i mogu čekati u patagonskim lukama povoljan meteorološki prozor prije nego što pokušaju prijelaz. Bohajsko more najunutarniji je zaljev Kine, poluzatvoreno more manje od 80.000 četvornih kilometara okruženo provincijama Hebei, Liaoning i Shandong, te izravno upravljanom općinom Tianjin. S fizičkog gledišta to je relativno mirno more, s dubinama koje rijetko prelaze 20 metara i bez nasilnih struja ni ekstremnih oluja drugih mjesta na ovom popisu. Njegova je opasnost drukčije prirode i upravo zato zaslužuje pozornost. Bohai prima vode triju važnih rijeka, Žute rijeke, Haihea i Liaoa. Sve tri prolaze kroz neke od najintenzivnijih industrijskih i poljoprivrednih regija svijeta prije nego što se u njega uliju. Desetljeća industrijskih ispusta, poljoprivrednog otjecanja natovarenog gnojivima i pesticidima, te onečišćenja ugljikovodicima iz obalnih naftnih polja pretvorila su Bohai u jedno od najzagađenijih vodenih tijela na planetu. Koncentracije teških metala u njegovim sedimentima, među njima žive, olova, kadmija i arsena, premašuju pragove rizika koje je uspostavila Svjetska zdravstvena organizacija na velikim prostranstvima njegova dna. Epizode hipoksije, zone u kojima otopljeni kisik pada ispod minimalne razine potrebne za održavanje složenog morskog života, ponavljaju se ljeti kada toplina ubrzava bakterijsku razgradnju organske tvari, a potrošnja kisika premašuje sposobnost ponovne opskrbe. Godine 2011. eksplozija na naftnoj platformi tvrtke ConocoPhillips u polju Penglai izlila je više od 700 tona sirove nafte u vode Bohaja tijekom tjedana prije nego što je tvrtka javno izvijestila o incidentu. Šteta obalnim ribarskim ekosustavima procijenjena je na milijarde juana. Opasnost Bohaja nije u tome da ubija u trenutku, nego u sporom i kumulativnom propadanju koje pogađa milijune ljudi koji ovise o njegovim ribarskim resursima,
koje tiho troši bioraznolikost i koje postavlja pitanja o tome koliko se oceanski sustav može degradirati prije nego što prijeđe pragove nepovratne štete. Postoji i morski pojas oko ekvatora gdje se pasati sjeverne i južne hemisfere susreću. Tijekom povijesti mornari su ga poznavali kao pojas tišina ili pot au noir i bojali su se upasti u njega jednako kao i u najgore oluje. Intertropska zona konvergencije ili ITCZ prema kratici na engleskom, pojas je niskog atmosferskog tlaka gdje se topao i vlažan zrak uzdiže, stvara nasilne konvektivne oluje i ostavlja razinu mora praktički bez površinskog vjetra. Jedrilica koja uđe u ovu zonu može ostati zaustavljena danima ili tjednima pod neumoljivim ekvatorskim suncem između pljuskovitih kiša koje se izmjenjuju s potpunim tišinama. Ali ITCZ nije samo pošast jedriličara. To je također regija najveće električne aktivnosti na Zemlji. Unutar konvektivnih ćelija koje se formiraju u ovoj zoni, munje dosežu gustoće od 1000 po četvornom kilometru tijekom najintenzivnijih oluja. Uzlazne struje unutar ekvatorskih kumulonimbusnih oblaka mogu premašiti 200 km na sat, stvarajući uvjete ekstremne turbulencije za zrakoplove. Nesreća leta Air France 447, koji se srušio u ekvatorski Atlantik u lipnju 2009. s 228 osoba na brodu, dogodila se unutar zone intenzivne konvekcije povezane s ITCZ-om. Naknadna istraga utvrdila je da se pitotova oprema, zadužena za mjerenje brzine zraka, blokirala kristalima leda na velikoj visini, što je dezorijentiralo posadu i dovelo do gubitka kontrole nad zrakoplovom. Tijela žrtava i crna kutija nisu pronađeni sve do 2 godine nakon nesreće, na više od 3900 metara dubine u ekvatorskom Atlantiku. ITCZ se sezonski pomiče prema sjeveru i jugu slijedeći položaj sunca, a njegov intenzitet varira iz godine u godinu u korelaciji s fenomenima poput El Niña i La Niñe. U godinama snažnog El Niña njegov položaj i energija mijenjaju se na načine koji se još uvijek ne mogu predvidjeti s potpunom preciznošću. Arktički ocean mijenja se brže od bilo kojeg drugog vodenog tijela na planetu. Prosječna temperatura Arktika raste brzinom približno 4 puta većom od globalnog prosjeka, fenomen koji znanstvenici nazivaju arktičkim pojačanjem. Kao posljedica toga, opseg morskog leda u ljetnom minimumu smanjio se za približno 40% od 80-ih godina, a njegova se debljina smanjila još dramatičnije. Studije temeljene na podacima satelita i vojnih podmornica koje su patrolirale ispod arktičkog leda od 50-ih godina pokazuju smanjenje prosječne debljine između 50 i 65% u tom razdoblju. To otvara Arktički ocean komercijalnoj plovidbi tijekom sve duljih razdoblja u godini, što bi se iz perspektive pomorskog prijevoza moglo činiti pozitivnim. Sjeverni morski put, koji prati arktičku obalu Rusije, bio je prohodan bez ledolomaca tijekom nekoliko mjeseci u godini, prvi put u zabilježenoj povijesti 2007. Sjeverozapadni prolaz, duž kanadskih arktičkih obala, također je 2007. preplovljen bez potpore ledolomaca, gotovo stoljeće nakon što je istraživaču Roaldu Amundsenu trebalo 3 godine da dovrši istu plovidbu drvenim plovilom početkom 20. stoljeća. Ali otvaranje ove granice stvara nove rizike i pojačava druge već postojeće. Preostali morski led koji ostaje na Arktiku ljeti nije statična i predvidljiva prepreka. To je dinamičan mozaik ploča koje se lome, kreću sa strujama i vjetrom i mogu neočekivano konvergirati na rutama koje su se činile prohodnima. Sustavi za predviđanje kretanja leda postoje, ali njihova preciznost opada kako sustav postaje kaotičniji zbog zagrijavanja. Brod zarobljen konvergirajućim ledom u središtu Arktika nalazi se u iznimno ranjivom položaju. Spašavanje zahtijeva ledolomce kojima mogu trebati dani da stignu, a zračno spašavanje u arktičkim uvjetima izvanredno je složeno. Ispod arktičkog morskog dna sedimenti sadrže najveće poznate rezerve metanskih hidrata na planetu.
Kako se vode zagrijavaju, ti se hidrati destabiliziraju. Studije objavljene u posljednja 2 desetljeća dokumentirale su perjanice metana koje izranjaju s dna Arktika na nekoliko točaka Sibirske kontinentalne platforme, znak da je proces već u tijeku. Posljedice za globalnu klimu potencijalno su ozbiljne, ali posljedice za plovidbu također su stvarne. Masovno oslobađanje plina na ruti moglo bi smanjiti gustoću vode i potopiti brod bez prethodnog upozorenja. Svemu tome pridodaje se činjenica da je Arktik jedna od regija s najmanjom pokrivenošću komunikacijskom i spasilačkom infrastrukturom na planetu. Geostacionarni komunikacijski sateliti ne pokrivaju geografske širine iznad 75 stupnjeva sjeverno pouzdanim signalom. Meteorološki uvjeti mogu blokirati bilo koju hitnu operaciju danima, a zimi tijekom polarne noći mjesecima. Prvi brodolom teretnog broda bez ledolomca na novim arktičkim komercijalnim rutama, koji modeli rizika nekoliko pomorskih osiguravatelja smatraju vjerojatnim u nadolazećim godinama, stavit će na kušnju sustave odgovora koji još nisu osmišljeni za tu razinu ni za tu geografiju. U zapadnom Pacifiku, približno 100 km južno od Japana, postoji zona koja se u nekim studijama naziva Demonovo more ili Zmajev trokut, omeđena otocima Miyake-jima, Iwo-jima i vodama oko Guama. Njegove su dimenzije veće od dimenzija Bermudskog trokuta, a gustoća vulkanske i seizmičke aktivnosti u toj regiji premašuje onu bilo koje druge ekvivalentne zone Pacifika. Filipinska tektonska ploča podvlači se pod euroazijsku ploču u tom sektoru, stvarajući lanac podmorskih vulkana koji uključuje neke od najaktivnijih na planetu. Vulkan Iwo-jima izronio je iz mora relativno nedavno u geološkim razmjerima, a njegova se aktivnost nastavlja. 2023. godine niz podmorskih erupcija stvorio je novi otok blizu Iwo-jime u nekoliko tjedana, vidljiv sa satelita. Ova podmorska vulkanska aktivnost ima izravne posljedice za plovidbu. Erupcije mogu stvoriti lokalizirane tsunamije, gotovo trenutačne pojave, bez vremena za upozorenje koje pružaju potresi na kopnu. Magma, koja dolazi u dodir s morskom vodom, može stvoriti stupove pare, kiseline i kamenih fragmenata koji dosežu nekoliko kilometara visine. Površinske struje u zonama geotermalne aktivnosti nepredvidljive su i brzo se mijenjaju. Japanska vlada proglasila je neke zone Zmajeva trokuta opasnima za plovidbu u drugoj polovici 20. stoljeća, što predstavlja jedno od rijetkih službenih priznanja stvarne opasnosti zone koja se često svrstava uz legende Bermudskog trokuta. Razlika je u tome što je u ovom slučaju fizički mehanizam opasnosti, vulkanska i tektonska aktivnost, dokumentiran i provjerljiv. Ono što ostaje bez odgovora jest je li taj mehanizam dovoljan da objasni povijest nestanaka plovila u zoni. Ili postoji neki dodatni faktor koji dostupni modeli još ne obuhvaćaju. Na bilo kojoj plaži gdje se valovi lome o obalu postoji potencijal za stvaranje povratne struje. To nije egzotičan fenomen niti ograničen na specifične regije planeta. Događa se na svim obalama svijeta gdje postoje valovi. Pa ipak, ubija više ljudi godišnje nego bilo koji drugi obalni opasni fenomen, uključujući morske pse, otrovne meduze i tsunamije u godinama bez velikih događaja te vrste. Povratne struje nastaju kada voda koju valovi guraju prema plaži mora pobjeći natrag prema moru. Umjesto da se ravnomjerno povuče duž cijele plaže, ta voda pronalazi putove manjeg otpora. Kanale između pješčanih sprudova, prekide u kamenim grebenima, točke gdje morfologija dna dopušta koncentrirani izlaz. Voda se kanalizira u tom smjeru i teče prema van brzinama koje mogu doseći 8 do 9 km na sat, dovoljno da nadmaše maksimalnu brzinu plivanja većine ljudi. Najčešća pogreška ljudi uhvaćenih u povratnu struju jest pokušaj plivanja izravno natrag prema plaži, odnosno protiv struje. Taj napor brzo iscrpljuje energiju bez stvarnog napretka.
Preporuke za morsku sigurnost navode da je ispravan izlaz plivati paralelno s obalom, okomito na struju, dok se ne izađe iz pojasa toka, koji obično ima između 10 i 30 metara širine, i tek se tada uputiti prema plaži. Povratne struje teško je prepoznati iz vode, osobito za neobučene kupače. S obale se međutim ponekad mogu vidjeti kao trake tamnije vode, s pjenom koja se udaljava od plaže i s valovima koji se ne lome na tom mjestu jer ih dubina kanala deformira prije nego što stignu do obale. Također je često promatrati vodu turbulentnog izgleda ili boje drukčije od susjednih zona, znak da se sedimenti s dna ponovno podižu zbog brzine struje. Raspodjela smrti zbog povratnih struja nije geografski slučajna. Plaže s morfologijom pomičnog dna, gdje se pješčani sprudovi premještaju s olujama i mijenjaju položaj kanala povratnih struja, najopasnije su jer se točke nastanka mijenjaju između jednog posjeta i sljedećeg. Plaže, umjetno zaštićene molovima ili obaloutvrdama, imaju gotovo fiksne točke povratnih struja, predvidljive, ali jednako smrtonosne za one koji ih ne poznaju. Procjenjuje se da su u Sjedinjenim Državama povratne struje odgovorne za između 80 i 100 smrti utapanjem godišnje, što predstavlja 80% intervencija spasilaca. U zemljama poput Australije, Brazila, Indonezije i Španjolske brojke su jednako značajne. Obalna oceanografija poboljšala je prediktivne modele stvaranja povratnih struja u posljednjim desetljećima, ali predviđanje u stvarnom vremenu za specifične plaže i dalje je tehnički izazov bez konačnog rješenja. Neke eksperimentalne inicijative u Australiji i Ujedinjenom Kraljevstvu testiraju sustave nadzora kamerama s umjetnom inteligencijom, koji u stvarnom vremenu identificiraju zone aktivnih povratnih struja i upozoravaju spasioce alarmima. Početni rezultati obećavaju, ali razmjer implementacije potreban za pokrivanje obala zemalja s najvećom izloženošću riziku zahtijeva ulaganja koja većina obalnih općina nije u stanju preuzeti. U središtu Sjevernog Tihog oceana, sjeverno-pacifički suptropski vrtlog, kružna struja nastala kombiniranim djelovanjem vjetra i rotacije zemlje, zarobljava i koncentrira plutajuće materijale koji u njega ulaze. Ono što se počelo dokumentirati 90-ih godina kao neuobičajeno nakupljanje plastike u relativno udaljenoj zoni Pacifika pretvorilo se u najveće morsko odlagalište otpada na planetu. Velika pacifička nakupina smeća u Sjevernom Pacifiku ili GPGP prema kratici na engleskom trenutačno zauzima procijenjeno područje između 1,6 i 2 milijuna četvornih kilometara, premda su njezine granice nejasne jer koncentracija varira. Za razliku od onoga što bi izraz mrlja mogao sugerirati, nije riječ o čvrstom plovnom otoku. Većina prisutnog materijala jest mikroplastika, fragmenti manji od 5 mm nastali progresivnom fragmentacijom većih plastičnih predmeta pod djelovanjem sunca, vode i mehaničkog kretanja. Gustoća plastike može premašiti 100 kg po četvornom kilometru u najkoncentriranijim zonama. Opasnost GPGP-a za izravnu plovidbu ograničena je. Raspršena plastika ne zaustavlja brodove. Njegova je opasnost druge razine i druge prirode. Mikroplastika djeluje kao koncentrator postojanih organskih zagađivača, upijajući na svoju površinu PCB, DDT i druge toksične spojeve s koncentracijama koje mogu biti i do 1.000.000 puta više od onih u okolnoj vodi. Morski organizmi koji progutaju ovu mikroplastiku ugrađuju te zagađivače u svoja tkiva, a to toksično opterećenje penje se hranidbenim lancem do riba za ljudsku prehranu. Studije objavljene u časopisima poput Science in Nature posljednjih su godina otkrile mikroplastiku u praktički svim analiziranim uzorcima tkiva morskih organizama, uključujući vrste iz dubina i iz najudaljenijih zona planeta. Pronađena je i u kiši, u zraku, u ljudskoj krvi i u posteljici. Mrlja nije sama. Postoje ekvivalentni vrtlozi u Južnom Pacifiku, u Sjevernom Atlantiku, u Južnom Atlantiku i u Indijskom oceanu.
Morsko plastično onečišćenje već je globalni fenomen sa značajkama sustava, a ne lokalizirane nesreće. Tjesnac koji odvaja Madagaskar od afričkog kontinenta dugačak je približno 1760 km i širok između 400 km na svojoj najširoj točki i 240 na svojoj najužoj. U njegovoj unutrašnjosti nastaju neki od najsloženijih oceanskih fenomena zapadnog Indijskog oceana. Struje Mozambičkog kanala ne teku stalno ni u jednom smjeru. Stvaraju sustav vrtloga, poznatih kao vorteksi u oceanografiji, dimenzija bez poznatog ekvivalenta u bilo kojem drugom kanalu na svijetu. Ti vorteksi, koji mogu doseći 300 km u promjeru, formiraju se u sjevernoafričkoj struji koja teče prema jugu duž obale Madagaskara i šire se prema jugu kroz cijeli kanal. Nisu površinske struje. Njihovi se učinci protežu do dubina od 2000 do 2500 metara, utječući na transport hranjivih tvari, temperaturu vode i uvjete plovidbe u cijelom stupcu. Za brodove velikog gaza koji prevoze naftu iz Perzijskog zaljeva prema Južnoj Africi i dalje, Mozambički kanal česta je ruta. Kombinacija nepredvidljivih vrtloga, složene batimetrije obala Madagaskara i aktivnosti tropskih ciklona koji pogađaju zapadni Indijski ocean čini kanal plovidbenim koridorom koji zahtijeva stalnu pozornost. Ispod dna kanala seizmička aktivnost trajna je značajka geološkog krajolika. Zapadni Indijski ocean zona je umjerene, ali kontinuirane tektonske aktivnosti, a kanal se nalazi iznad prijelazne zone između različitih struktura gornjeg plašta. Potresi ovdje nemaju učestalost ni magnitudu onih koji pogađaju Pacifik, ali postoje, a tsunamiji stvoreni u Indijskom oceanu, poput katastrofalnog događaja iz prosinca 2004. pokazali su razornu sposobnost oceanskog dna u ovom bazenu. Dana 1. ožujka 1999. hidrofoni sustava SOSUS, kratica za sustav zvučnog nadzora, mreže podvodnih mikrofona koju je izvorno postavila ratna mornarica Sjedinjenih država tijekom hladnog rata za otkrivanje sovjetskih podmornica, zabilježili su izvanredan zvuk u ekvatorskom Pacifiku. Zvuk je nazvan Julija i trajao je približno 15 sekundi, čujan u cijelom pacifičkom bazenu. Nije bio jedini. Prije Julije bio je Blup 1997. Zvuk ekstremne amplitude, vrlo niske frekvencije, zabilježen hidrofonima međusobno udaljenima više od 5000 km, što je ukazivalo na to da je njegov izvor imao izvanrednu akustičnu snagu. Blup je istraživan godinama i konačno ga je 2012. Nacionalna uprava za oceane i atmosferu Sjedinjenih država pripisala krioseizmičkoj aktivnosti, odnosno pucketanjima i seizmičkim pokretima povezanim s morskim ledom. Objašnjenje zadovoljava jedan dio znanstvene zajednice, drugi dio ističe da spektralne karakteristike Blupa nisu u potpunosti u skladu s poznatim kriosmičkim zvukovima. Julija je pripisana velikoj masi leda koja je zapela na morskom dnu negdje u Antarktici. Drugi zvukovi zabilježeni mrežom SOSUS tijekom 90. i 2000. poznati pod imenima poput Upsweep, Whistle i Train, dobili su djelomična objašnjenja, ali ne u potpunosti zadovoljavajuća. Ono što ti zvukovi otkrivaju nije nužno prisutnost nepoznatih entiteta. Oni otkrivaju nešto fundamentalnije, da je ocean medij akustičnog prijenosa kapaciteta bez premca u bilo kojem kopnenom okruženju i da procesi koji se odvijaju u njegovim dubinama proizvode signale koji još nisu u potpunosti katalogizirani, klasificirani niti razumljeni. Inventar onoga što ocean čini kad nitko ne sluša daleko je od dovršenog. Između krajnjeg sjeveroistoka Azije i krajnjeg sjeverozapada Sjeverne Amerike kontinenti se približavaju ostavljajući samo 85 km mora. Tjesnac Bering povezuje Tihi ocean s Arktikom i jedan je od najvažnijih oceanografskih koridora na planetu, kako zbog trenutnih uvjeta, tako i zbog svoje geološke povijesti. Tijekom pleistocenskih ledenih doba
kada je razina mora bila između 60 i 120 metara niža od današnje, tjesnac je bio potpuno suh. Beringija, tako formirani kopneni most, bila je koridor kojim su preci američkih naroda prelazili iz Azije u Ameriku, vjerojatno između 25.000 i 15.000 godina prije sadašnjosti. Isti most prelazili su mamuti, mastodonti, konji i bizoni. Danas je tjesnac oceanografski koridor ekstremnih uvjeta. Temperatura vode zimi pada ispod nule na površini, a godišnje se formira morski led. Plime stvaraju struje do 5 čvorova u nekim dijelovima tjesnaca. Arktički vjetrovi stvaraju gotovo nikakvu vidljivost zbog snježnih i ledenih oluja veći dio godine. Otvaranjem arktičkih ruta zbog povlačenja morskog leda, tjesnac Bering dobiva na važnosti kao put između Atlantika i Pacifika, nudeći rutu koja značajno smanjuje udaljenost između Sjeverne Azije i Europe u usporedbi s Panamskim kanalom ili rutom oko rta Dobre Nade. Međutim, odsutnost spašne infrastrukture u okolini u kombinaciji s ekstremnim klimatskim uvjetima čini ga jednim od najopasnijih koridora za navigaciju u današnjem svijetu. Tjesnac je također mjesto koncentracije morske faune izuzetne gustoće. Sive kitove Pacifika prelaze svake godine u migraciji između svojih hranilišta u Arktiku i područja razmnožavanja u priobalnim lagunama Baje Kalifornije, prelazeći više od 20.000 kilometara u oba smjera, što je najduža dokumentirana migracija bilo kojeg sisavca. Morske krave koncentrirane su u njegovim vodama tijekom lovne sezone na dnu. Populacije morskih ptica koje gnijezde na stjenovitim obalama broje se u desecima milijuna. Ovaj ekosustav izuzetnog bogatstva, koji ovisi o morskom ledu kao platformi za lov polarnih medvjeda, morskih krava i tuljana, mijenja se brzinom bez povijesnog presedana zbog iste uzroka koji otvara rutu komercijalnoj navigaciji. Otprilike 120 km sjeverno od otoka Puerto Rico, dno Atlantskog oceana naglo pada do dubine od 8376 metara u najnižoj točki, poznatoj kao Milwaukee Abyss. To je najdublja točka Atlantskog oceana i Karipskog mora, a njezino postojanje neodvojivo je od seizmičke dinamike jedne od zona najvećeg rizika od potresa i tsunamija u Atlantskom bazenu. Puerto Rico Trench označava granicu između sjevernoameričke ploče, koja se pomiče prema jugoistoku, i Karipske ploče, koja se kreće prema sjeveroistoku. Ovaj interfejs ploča nije samo seizmički aktivan, već je u nekim geofizičkim modelima jedna od zona s najvećim potencijalom za generiranje potresa magnitude 8 ili više na zapadnoj hemisferi. Potres te magnitude u ovoj zoni, s hipocentrom na odgovarajućoj dubini i s geometrijom pucanja pogodnom za generiranje tsunamija, mogao bi proizvesti visoke valove na obalama Puerto Rika, Dominikanske republike, istočne Kube i južne Floride s vremenom dolaska od samo 15 do 30 minuta za obližnje otoke. Gustoća obalne populacije u Karibima, u kombinaciji s ograničenom infrastrukturom ranih upozorenja u nekim zemljama regije, čini ovaj scenarij jednom od prirodnih katastrofa najvećeg potencijala koje još nije riješeno u zapadnom Atlantiku. Seizmički modeli značajno su poboljšani u posljednja 2 desetljeća, ali predvidjeti kada i s kojim karakteristikama će se dogoditi sljedeći veliki potres u Puerto Rico Trenchu i dalje je nemoguće s dostupnom tehnologijom. Sjeveroistočno od Australije, odvojeno od kontinenta ertom York i Torres Straitom, Koraljno more sadrži veliki koraljni greben, najveći sustav koraljnih grebena na planetu, duljine više od 2300 km, vidljiv iz svemira, dom tisućama morskih vrsta. Ali Koraljno more također je jedna od regija najveće ciklonske aktivnosti u Južnom Pacifiku, a greben koji ga definira suočava se s prijetnjom koja ne dolazi od navigacije niti od izravne ljudske aktivnosti u njegovim vodama, već od zagrijavanja vlastitih voda. Izbjeljivanje koralja događa se kada temperatura vode premaši povijesni maksimum za određenu regiju za 1 ili više stupnjeva tijekom nekoliko tjedana. U tim uvjetima koralji izbacuju simbiontske alge koje im daju boju i, što je ključno,
između 70 i 90% njihove energije putem fotosinteze. Bez njih koralji mogu preživjeti nekoliko tjedana ili nekoliko mjeseci, ali ako temperatura ne padne na normalne vrijednosti, umiru. Veliki koraljni greben doživio je epizode masovnog izbjeljivanja 2016., 2017., 2020., 2022. i 2024. Tijekom događaja 2016. i 2022. više od 50% koralja na grebenu pokazalo je ozbiljno izbjeljivanje. Oporavak između epizoda zahtijeva desetljeća, ali intervali između događaja postaju sve kraći. Koraljno more bez svog grebena je drugačije more. Struje koje greben mijenja promijenile bi svoju distribuciju, morski život koji ovisi o njemu za razmnožavanje, hranjenje i sklonište nestao bi ili migrirao, a obalna zaštita koju greben pruža zajednicama sjeveroistočne Australije od ciklona i olujnih valova bila bi smanjena. Na različitim dijelovima svjetskog oceana kombinacija temperature, saliniteta, stratifikacije vodene kolone i dotoka hranjivih tvari stvara uvjete u kojima otopljeni kisik pada na razine nespojive s aerobnim morskim životom. Ti se dijelovi nazivaju zone minimalnog kisika ili OMZ po engleskoj kratici i prisutni su u svim oceanima, iako u većoj mjeri u istočnom Pacifiku i Indijskom oceanu. OMZ nisu novi fenomeni, postoje milijunima godina kao prirodna posljedica oceanske cirkulacije. Ono što je novo jest da se šire. Studije objavljene tijekom posljednja 2 desetljeća dokumentiraju da su OMZ povećane u volumenu u svim oceanima barem od 60-ih u skladu s globalnim zatopljenjem. Topliji ocean prenosi manje otopljenog kisika jer topljivost plinova opada s porastom temperature, a izraženija termička stratifikacija smanjuje vertikalno miješanje koje donosi kisik u srednje slojeve. Na obalama Južne Amerike, ispred Perua i Čilea, OMZ istočnog Pacifika proteže se od dubina između 50 i 200 metara do otprilike 1000 metara, zauzimajući velik dio vodene kolone gdje mnoge komercijalne vrste poput Humboldtinog divovskog lignja i brojnih demersalnih riba razvijaju svoj životni ciklus. Kada OMZ raste, organizmi koji bježe od hipoksije koncentriraju se u sve užoj površinskoj traci. Postoje obalna mjesta gdje hipoksija doseže morsko dno i uzrokuje epizode masovnog umiranja. 1000 tona morskog života umiru i njihovi ostaci se talože u sedimentima. U zaljevu Chesapeake, na istočnoj obali Sjedinjenih Država, u Meksičkom zaljevu ispred ušća Mississippija i u desecima europskih i azijskih estuarija, sezonske hipoksične zone postale su redoviti dokumentirani fenomen od 70-ih. More Ross, južno od Pacifika, je tijelo vode koje prodire najdublje u antarktički kontinent. Njegove vode su izuzetno hladne, s površinskom temperaturom koja pada ispod 1,8 stupnjeva Celzija, točke smrzavanja slane vode. Zimi se morski led širi preko njega i pokriva površinu veću od 500.000 kvadratnih kilometara. More Ross smatra se od strane morskih biologa najnetaknutijim morskim ekosustavom na planetu. Njegove vode podržavaju kolonije carskih i adelija pingvina, kitaminkea, orke, leopardske foke i biomasu antarktičkog krila, Eupausija superba, koji je baza cijelog prehrambenog lanca Južnog oceana. Gustoća života u njegovim vodama tijekom australskog ljeta nema premca u drugim morima. 2016. godine Komisija za očuvanje živih resursa Antarktika odobrila je osnivanje morske rezervacije More Ross s 1,57 milijuna kvadratnih kilometara, najveće zaštićeno morsko područje na svijetu u to vrijeme. Njeno trajanje postavljeno je na 35 godina, nakon čega će biti ponovno pregovarano od strane 25 zemalja članica komisije. Opasnost za More Ross ne dolazi iznutra, već izvana. Zatopljenje Južnog oceana mijenja stopu formiranja antarktičke dubinske vode, guste i hladne mase koja tone u More Ross i More Weddell, te teče prema svim oceanima svijeta kao dio globalne termohaline cirkulacije, sustava struja koji raspodjeljuje toplinu, kisik i hranjive tvari po planetu. Studije objavljene u posljednjih nekoliko godina pokazuju da je formiranje ove dubinske vode smanjeno između 20 i 30% od 70-ih, s implikacijama za globalnu oceansku cirkulaciju koje još nisu u potpunosti shvaćene.
Usporavanje termohaline cirkulacije ne utječe samo na Antarktik. Njeni se učinci šire na sve oceane. Manje antarktičke dubinske vode znači manje kisika transportiranog u dubine Pacifika i Atlantika, što potencijalno proširuje zone minimalnog kisika dokumentirane u drugim dijelovima ovog teksta. To također znači redistribuciju oceanske topline, koja bi promijenila obrasce padalina i temperature u kontinentalnim regijama, udaljenima tisućama kilometara od izvora procesa. More Ross u svojoj prividnoj izolaciji zapravo je središnji čvor fizike planetarnog oceana i ono što mu se dogodi u nadolazećim desetljećima odredit će uvjete koji će se osjetiti na geografskim širinama koje nikada nisu vidjele ledenjak. Godine 2014. oceanografska ekspedicija koja je radila na kontinentalnom platformi sjeverozapadne Australije otkrila je seizmičke signale vrlo niske frekvencije s obrascem ponavljanja koji nije odgovarao nijednom podvodnom vulkanu niti poznatom sustavu struja u tom dijelu Indijskog oceana. Signali su se ponavljali u redovitim intervalima tijekom noći i nestajali u zoru, cirkadijani obrazac koji nema ekvivalent u geologiji. Kasnije istraživanje identificiralo je izvor kao pozive patuljastih plavih kitova Indijskog oceana, podvrste čija je vokalizacija prethodno dokumentirana, ali nikada s takvom jasnoćom niti u tom kontekstu. Međutim, analiza signala također je otkrila frekvencijske komponente koje nisu odgovarale poznatim biološkim vokalizacijama. Te komponente nisu zadovoljavajuće objašnjene i nisu ponovno otkrivene s istom jasnoćom. Ova vrsta epizode predstavlja opću kategoriju fenomena. Duboki ocean kao prostor akustične proizvodnje koji nadilazi sposobnost interpretacije instrumenata dizajniranih za njegovo slušanje. Mreže znanstvenih hidrofona koje trenutno postoje pokrivaju mali dio oceanskog volumena, a većina je dizajnirana za specifične svrhe, seizmičke, vojne ili praćenje vulkanskih erupcija, a ne kao instrumenti za opći inventar. Ono što se ne otkriva, ne katalogizira se, a ono što se ne katalogizira ostaje u kategoriji nepoznatog. 20. prosinca 1987. filipinski trajekt Donja Paz Sudario se u tjesnacu Tablas na Filipinima s tankerskim brodom Vektor. Vektor je prevozio 8800 barela naftnih proizvoda. Požar koji je uslijedio nakon sudara proširio se na Donja Paz, koji je potonuo za manje od 2 sata. Poginulo je između 4341 i 4386 ljudi. Većina njih putovala je bez da su njihova imena bila zabilježena u putničkim listama broda, koji je višestruko premašivao zakonski dopušteni kapacitet putnika. To je najveća pomorska nesreća u mirnodopsko vrijeme zabilježena. Donja Paz je ekstreman, ali ne i izoliran slučaj kategorije rizika koja i dalje postoji na pomorskim rutama jugoistočne Azije. Preopterećenost putnika, nesigurni sigurnosni sustavi, loše osvjetljeni tjesnaci s intenzivnim prometom i nedostatak učinkovitih komunikacija između brodova i obalnih vlasti. Filipini, Indonezija i Bangladeš zabilježili su najveće katastrofe trajekata u posljednjim desetljećima. Otočna geografija tih zemalja čini pomorski transport jedinom opcijom mobilnosti za milijune ljudi, a ekonomski pritisak na operatere ovih ruta stvara poticaje za ignoriranje sigurnosnih propisa. Rute koje povezuju ove otoke prolaze kroz mora sa složenim strujama, nepravilnim morskim dnom i vremenskim uvjetima koji se mogu naglo promijeniti. Međunarodni napori za poboljšanje sigurnosti pomorskog prometa u tim regijama doveli su do mjerljivih poboljšanja od 90-ih, ali strukturalni uvjeti koji stvaraju rizik, siromaštvo, gustoća obalne populacije i nedostatak alternativne infrastrukture i dalje su prisutni. Zona Hadal obuhvaća sve vode i sediment na dubini većoj od 6000 metara. Ta arbitrarna granica u praksi označava prag tlaka i uvjete koji dijele ono što konvencionalna biologija smatra mogućim od onoga što postoji na ekstremnijim rubovima planeta. Na tim dubinama tlak prelazi 600 bara. Temperatura je trajno blizu točke smrzavanja.
tama je apsolutna. Hranjive tvari koje stižu s površine dolaze u obliku čestica koje polako padaju tjednima ili mjesecima kroz vodeni stupac, ono što oceanografi nazivaju morskim snijegom. Pa ipak hadalna zona je nastanjena. Amfipodi roda Hirondelea gigantea, rakovi slični riječnim rakovima, ali prilagođeni uvjetima koji bi uništili svaki organizam normalnih širina, koloniziraju dna najdubljih pacifičkih jaraka u gustoćama koje su iznenadile prve istraživače koji su postavili kamere na tim dubinama. Oni su mesožderi i strvinari, sposobni potrošiti velike količine organske tvari u kratkom vremenu. Njihova tkiva sadrže enzime posebno prilagođene za funkcioniranje pod tlakovima koji bi denaturirali proteine bilo kojeg površinskog organizma. Najdublje poznate ribe su liparidi, obitelj riba želatinozne strukture koje su snimljene na više od 8300 metara. Njihovo tijelo nema plivači mjehur koji bi puknuo pod tim tlakom, a njihov mišićni i enzimski sustav potpuno je reorganiziran kako bi funkcionirao u uvjetima koji su nespojivi sa životom prema parametrima konvencionalne biologije. Jedno od najnovijih otkrića u proučavanju hadalne zone uključuje hidrotermalne izvore. Desetljećima se vjerovalo da subdukcijski jarci, za razliku od oceanskih hrptova gdje se ploče razmiču, nemaju značajnu hidrotermalnu aktivnost. Slike robotskih vozila poslanih u Marijansku brazdu i Tongansku brazdu u posljednjem desetljeću otkrile su izvore vruće vode i kemijskih spojeva koji izbijaju iz dna na nekoliko točaka, što sugerira da su kemosintetski ekosustavi, oni koji ne ovise o sunčevoj energiji, nego o kemijskim reakcijama između spojeva plašta i morske vode, rasprostranjeniji na planetu nego što se vjerovalo. Organizmi koji nastanjuju te izvore u najdubljim jarcima vjerojatno predstavljaju oblike života najtolerantnije na ekstremne uvjete poznate na planetu, a njihov potpuni katalog daleko je od dovršenog. Hadalna zona opasna je za ljudsko biće u najdoslovnijem smislu. Nijedan konvencionalni građevinski materijal ne podnosi neograničeno pritiske koji tamo vladaju. 3 misije s posadom koje su stigle do najdublje točke Marijanske brazde, Dona Walsha i Jacquesa Picarda 1960. Jamesa Camerona 2012. i Viktora Veskova 2019. koristile su podmornice izričito projektirane za tu svrhu, s trupovima od titana ili posebnog čelika s desetinkama milimetra dimenzijske tolerancije. Strukturni kvar na tim dubinama ne proizvodi potonuće nego trenutačnu imploziju. Japanski pojam tsunami, lučki val, odražava povijesno zapažanje da su ti valovi gotovo neprimjetni na otvorenom moru, ali se pretvaraju u zidove vode kad se približe obali. U dubokom oceanu tsunami može imati samo 30 cm visine, ali se širiti brzinama između 700 i 900 km na sat, sličnima onima komercijalnog zrakoplova. Njegova valna duljina, udaljenost između dvaju vrhova, može iznositi 100 kilometara. Kad se približi obali gdje se dno uzdiže, val usporava. Ali budući da se ukupna energija očuvava, njegova visina proporcionalno raste. Val od 30 cm u vodama dubokim 5000 metara može se pretvoriti u val od 20 ili 30 metara kad stigne u vode duboke 10 metara, ovisno o obalnoj topografiji i kutu približavanja. Tsunami u Indijskom oceanu u prosincu 2004. izazvan potresom kod Sumatre magnitude 9,1, trećim najvećim seizmičkim potresom instrumentalno zabilježenim u povijesti, usmrtio je između 227.000 i 280.000 ljudi u 14 zemalja. Valovi su stigli do obale Banda Aceha u Indoneziji za manje od 30 minuta, s visinama do 30 metara na nekim točkama. Na obale Šri Lanke, Indije i Tajlanda valovi su stigli između 90 minuta i 2 sata nakon potresa, dovoljno vremena za rano upozorenje koje bi omogućilo spašavanje desetaka tisuća života, ali sustav upozorenja na tsunamije za Indijski ocean u tom trenutku nije postojao. Uspostava sustava ranog upozoravanja na tsunamije u Indijskom oceanu
dovršena 2008. smanjuje, ali ne uklanja rizik. Upozorenje može kasniti između 5 i 15 minuta nakon detekcije potresa, a prijenos lokalnim zajednicama ovisi o komunikacijskoj infrastrukturi koja nije uvijek dostupna ni pouzdana u najranjivijim obalnim regijama planeta. Postoje kategorije tsunamija za koje čak ni najnapredniji sustavi upozorenja ne pružaju korisno vrijeme. Tsunamiji izazvani podmorskim odronima, za razliku od onih nastalih subdukcijskim potresima, ne proizvode prethodno seizmičko podrhtavanje koje aktivira detektore. Tsunami iz 1958. u zaljevu Lituja na Aljasci izazvao je odron od 30 milijuna kubičnih metara stijene koji je pao u more s visine od 914 metara. Nastali val dosegnuo je 524 metra visine na suprotnoj stjenci zaljeva, najviši val za koji postoji zapis u modernoj povijesti, a cijeli proces dogodio se u nekoliko minuta od početka odrona. Nije bilo moguće upozorenje. Ledenjaci koje globalno zatopljenje destabilizira u fjordovima Grenlanda, Aljaske i Patagonije predstavljaju novi izvor lokalnih tsunamija ove vrste. Uvale i kanali u kojima ti ledenjaci završavaju često su područja ribolova i turizma, a u nekim slučajevima i stalnih obalnih zajednica, bez ikakvog sustava ranog upozoravanja specifičnog za rizik od odlamanja ledenjaka. Sredozemno more ne pojavljuje se u popularnim predodžbama opasnih mora. To je unutarnje more relativno mirno u usporedbi s otvorenim oceanima s prosječnom dubinom od samo 1500 metara i bez ekstremnog valovlja Pacifika ili Južnog Atlantika. Pa ipak bilo je poprište jednog od najsmrtonosnijih migracijskih koridora na svijetu u posljednjim desetljećima. Između 2014. i 2024. više od 30.000 ljudi umrlo je ili nestalo pokušavajući prijeći Sredozemlje u nesigurnim plovilima s obala Libije, Tunisa, Turske i drugih zemalja Sjeverne Afrike i Bliskog istoka. Te brojke, koje je prikupio projekt Missing Migrants Međunarodne organizacije za migracije, nužno su nepotpune. Mnoga su plovila potonula bez svjedoka i bez da je itko prijavio njihov odlazak. Oceanski uvjeti Sredozemlja predstavljaju stvarne opasnosti za mala i preopterećena plovila. Sustavi visokog tlaka koji stvaraju bonacu mogu se u nekoliko sati pretvoriti u mistral na sjeveru, siroko koji dolazi iz Sahare na jugu ili tramontanu na sjeveroistoku, vjetrove koji mogu premašiti 100 km na sat i stvoriti valove od nekoliko metara u roku od nekoliko sati. Struje Sicilijanskog tjesnaca i Kretskog kanala imaju posebne značajke koje mogu iznenaditi čak i iskusne moreplovce, ali prevladavajuća opasnost nije oceanska nego strukturna. Plovila bez funkcionalnih navigacijskih sustava, bez dovoljno prsluka za spašavanje kojima upravljaju osobe bez pomorske obuke, napunjena dvostruko ili trostruko iznad svog kapaciteta, na putovanjima koja pokušavaju prijeći desetke ili stotine kilometara otvorenog mora. Sredozemlje je u ovom kontekstu opasno zbog onoga što se od njega zahtijeva, ne samo zbog onoga što jest. Mjesta opisana u ovom obilasku nisu međusobno usporediva jednom jedinom ljestvicom. Marijanska brazda opasna je zbog svoje dubine i tlaka, Earth Horn zbog fizičke energije svog okoliša, Koraljno more zbog tihog procesa svoje degradacije, Sredozemlje zbog uvjeta u kojima ga određena ljudska bića prelaze, Velika pacifička nakupina smeća zbog onoga što akumulira i onoga što ta akumulacija čini tijekom vremena. Ono što inventar otkriva jest da je ocean opasan na različite načine, ovisno o tome odakle ga se promatra i kojom se vremenskom ljestvicom mjeri. Neke njegove opasnosti djeluju u sekundama, poput povratnih struja ili podmorskih vulkanskih eksplozija. Druge djeluju desetljećima, poput širenja hipoksičnih zona ili zakiseljavanja apsorpcijom CO2. Druge djeluju tisućljećima, poput ciklusa termohalinske cirkulacije.
Ocean trenutačno apsorbira približno 30% ugljikova dioksida emitiranog ljudskom aktivnošću i oko 93% dodatne topline koju atmosfera zadržava kao posljedicu efekta staklenika. Te sposobnosti apsorpcije čine ga glavnim regulatorom planetarne klime, ali imaju cijenu. CO2 otopljen u morskoj vodi stvara ugljičnu kiselinu, što smanjuje pH oceana. Od industrijske revolucije prosječni pH oceana pao je s 8,2 na 8,1, što predstavlja povećanje kiselosti od 26%, s obzirom na logaritamski karakter ljestvice. Organizmi koji grade svoje kosture ili ljušture od kalcijeva karbonata, što uključuje koralje, mekušce, bodljikaše i vapnenački fitoplankton koji čini osnovu brojnih prehrambenih lanaca, sve teže kalcificiraju u kiselijoj vodi. Pteropodi, mali pelagički mekušci koji su hrana bakalarima, lososima i kitovima u polarnim oceanima, već u nekim regijama Arktika i Antarktike pokazuju aktivno otapanje svojih ljuštura u terenskim uvjetima, ne samo u laboratoriju. Opasnost od zakiseljavanja nije opasnost akutne i lokalizirane prijetnje, nego spore i globalne transformacije koja mijenja temeljne uvjete na kojima se grade svi ostali sustavi oceana. A zatim postoje opasnosti koje još nemaju ime, jer se još ne razumiju. Zvukovi neizvjesnog podrijetla na dnu Pacifika, seizmički signali s cirkadijanskom periodičnošću u Indijskom oceanu, krateri u Barencovu moru nastali oslobađanjem plina, čija se buduća učestalost i intenzitet ne mogu predvidjeti. Migracije dubokomorske faune koje sustavi praćenja bilježe bez potpunog razumijevanja njihovih uzroka. Ocean ima prosječnu dubinu od 3682 metra. Ima površinu od 361 milijun četvornih kilometara. Star je više od 4000 milijuna godina. A najveći dio onoga što sadrži, onoga što čini i onoga što je učinio, ostaje izvan dosega instrumenata koji postoje za njegovo mjerenje. Opasne zone koje je ovaj obilazak dokumentirao jesu one koje su već poznate. Katalog onih koje još nisu poznate po definiciji prazan je